No, a Ministarstvo vanjskih i europskih poslova reagiralo je brzo, žurno na ovaj potez, recipročno mjerom. Naime, sukladno članku 9. Bečke konvencije o diplomatskim odnosima, odlučili smo da savjetnik srbijanskog veleposlanstva u Zagrebu, gospodin Petar Novaković, da se proglasi personom non grata na području Republike Hrvatske. Nota je prije 10 minuta uručena veleposlanici Srbije, a u noti je naglašeno da djelatnik treba napustiti teritorij Republike Hrvatske. Mi u potpunosti odbacujemo osnovu za protjerivanje akreditiranog hrvatskog diplomata. Navedena odluka Srbije predstavlja korak prema pogoršanju međusobnih odnosa. Naš veleposlanik jučer kada je bio pozvan u Ministarstvo vanjskih na uručivanje note i kada je pitao razlog, nije mu objašnjeno, zapravo rečeno je da nije nužno reći razlog, niti komentirati, dakle ostalo je na tome. Mi ne znamo razlog te odluke, tim više je isto tako taj čin zabrinjavajući.